Nogometaši Rijeke pobjedili su Inter 3:0 u utakmici 25. kola prve lige, s nama je kapetan Filip Bradarić. Filipe, na kraju vrlo uvjerljivo do bodova. Pa dobro, eto, sigurno da je rezultat opet taj koji govori da utakmica je izgledala dosta lagano, međutim izuzetno teška utakmica na jako teškom terenu gdje smo sreća odlično otvorili utakmicu u 15. minuti, vodili već 2:0 i normalno da je onda lakše. U drugom poluvremenu smo se malo povukli, oni su imali inicijativu, međutim eto, iz te jedne kontre smo zabili gol, priveli utakmicu mirnom kraju. Bilo je dosta teško teren, dosta težak, noge su malo napunjene, međutim sigurno nakon 2 pobjede protiv Lokomotive i Dinama i danas uvjerljiva pobjeda što će nam biti dodatni motiv za dalje i sigurno da se punimo samopouzdanjem. Situacija na ljestvici je takva da ste se ponovo približili vrhu. Kako su tvoja neka očekivanja u ovoj završnici sezone? Pa dobro, sigurno da je to jedna dobra stvar da smo tu u priključku. Međutim, mi moramo gledati samo kako ćemo još bolje popraviti neke stvari. I ništa, idemo iz utakmice u utakmicu kako je to bilo i do sada, prikupljati bodove pa ćemo na kraju vidjeti gdje ćemo doći. Puno hvala i čestitke na pobjedi. Hvala.